Volja Božja Danas sudjelujte, ljubljeni sinovi, u radosti raja koji kliče u promatranju vaše nebeske majke koja je ispunjena tolikim polasticama, milošću i puninom svetosti od svoga gospodina čijom se osjeća najmanjom službenicom. Time što sam izuzeta od svake ljage griha pa istočnog, moj život mogao postati čistim odbljeskom Božjeg života – tako je moja duša bila ispunjena milošću i njene su snage bile uvijek upravljene prema tome da prihvaćaju na savršen način božanski plan. Moje um bio uvijek otvoren da traži i ljubi volju Božju, a moje srce bilo uvijek spremno ispunjavati s radošću i potpunim predanjem jedino božansku volju. To je put koji želim označiti i vama da pođete njime ako želite slijediti nebesku majku u njezinu planu bezgrješne čistoće i svetosti. Volja Božja Evo kako se ostvaruje također i u vama vaše posvećenje. Volja je Božja da u životu idete putem sve savršenijeg poznavanja Boga. Neka Božja riječ bude svakdašnja hrana s kojom ćete jačati vaš duh, Tražite ovu riječ u svetoj knjizi božanskog pisma i kušajte su njezinu ljepotu u evanđelju mog sina Isusa. Po mudrosti koju vam darujem, vodim vas prema tome da razumijete dublje tajnu božanskog pisma, te da možete u nj prodrijeti, uživati u njemu, čuvati ga i živjeti. Riječ Božja postala je tijelom i životom u Kristu Isusu koji je očeva objava i slika njegove biti i oca njegove slave. Volja se Bože ostvaruje po vama, samo ako sedite s ljubavlju i potpunim predanjem mog sina Isusa. Isusa morate više ljubiti, slušati i sediti, vi njegova braća, njegovi ministri i moji ljubljeni sinovi. Što više prodirete u duboku tajnu njegove božanske ljubavi, kao u vatrenu peć, toliko ćete više biti očišćeni od grijeha, krhkosti, bjede i od sve vaše nečistoće ako Isusa ljubite i sedite, i vi ćete uvijek ići putem bezgrešne čistoće i velike svetosti. Ako vam se dogodi da još padnete u grijeh, njegovo vas milosrđe oslobađa i u sakramentu pomirenja vraća vam život milosti i intimnog jedinstva s njime. Ako vas zahvati obeshrabrenje, vezu s njime ćete održati molitvom, osobito Euharistijom, jer preko nje on daje snagu i obnavlja energije dobra. Kad vam prijeti suhoća, jedinstvo s njim otvara vam nova i duboka iskustva ljubavi i radosti. Tako ćete ostvariti vi volju Božju, koja se sastoji u tome da živite da biste upoznali, ljubili i služili ocu i to u dubokoj intimnosti života sa mnom, čiju tajnu vam duh sveti sve više otkriva u svojoj punini. Tako ćete odgovoriti planu koji imam s vama za trijum svog bezvješnog srca, koji se ostvaruje samo u kraljestvu ljubavi pravde i mira mog sina Isusa. Njegovim božanskim mirosađem bit će oprano sve zlo, grih i nečistoća, tako da će obnovljeni svijet moći opet pjevati slavu gospodinu.